kada su srpski vojnici 13. juna 1992. godine ušli u selo Koritnik, tu su zatekli uglavnom žene, djecu i pokojeg starca. Uplašenom narodu rečeno je da se spreme jer ih čeka autobus za Kladanj te da moraju što prije krenuti. Idući prema gradu, kolona od 60 izbjeglica zaustavlja se u selu Sase gdje vojnici kupe nekoliko preostalih stanovnika i vode ih u naselje Nova Mahala u Pionirsku ulicu u kuću Jusufa Memića. Već je nastupio 14. juni kada su im ušli u kuću i rekli da će odmah biti premješteni u susjednu kuću Adema Omeragića. Kaže, napada, kaže, beretke, kaže, da vas sklonimo na sigurno mjesto. U podrumu su bila dva mala prozora i vrata koja su zaključana nakon što je posljednja osoba ušla u podrum. Procjenjuje se da je najmanje 60 ljudi, od toga 19 djece, bilo u podrumu kada je kuća zapaljena od strane vojnika pod vođstvom Milana i Sredoja Lukića. Onda sam ja zapovikao ovoj čeri Kade. Ona je ovako tamo do prozora i dijete joj stoji. Rekao, Kada, otvori prozor, isturi dijete, nek iskače pare, rekao. Dar je zapovikao taj Osman, komšije. Pa kaj vidiš da smo opkoli, pa vidiš da nas ne ima. Onako nek ide neko. Najzanje se je čulo jedno dijete od 10 godina, Halida Kurspahić, koja je rekla posljednju riječ, majko, ne daj mi. Najmlađa žrtva je bila bezimena beba od 2 dana, dijete Senada Kurspahića. Bila je jedna beba od 2 dana, ona je se najzadnije čula da živi, da je živo. Ismeta Kurspahić je preživjela živu lomaču u Pionirskoj ulici i u Domu zdravlja Višegrad zatražila pomoć. Tom prilikom je uvedena u protokol Doma zdravlja. 2010. godine pukim slučajem smo u groblju Stražište, u jednoj grobnici našli Ismetu sa longetom na ruci. U oči Vidovdana, 27. juna 1992. godine, Milan Lukić sa svojom grupom na Bikavcu u kući Mehe Aljića zapalio je 72 bošnjačkih civila. U kući je bilo 10 djece. Jedina je preživjela Zehra Turjačanin, koja je sa opekotinama po cijelom tijelu uspjela izaći iz zapaljene kuće. Kada je plamen zahvatio i njenu odjeću, Zehra se sa sestrom Aidom uspjela probiti do ulaznih vrata, ali su ona s polja bila blokirana teškim željeznim garažnim vratima. Ona sama se nekako uspjela provući kroz mali otvor na vratima, dok je sestra Aida ostala i izgorjela u kući. U kući je izgorjela 7 mojih članova. Porodice, ja? Porodice. To su dvije sestre, majka, od sestre dvoje djece, snaha i njen djete. Mi smo je prihvatili definitivno kao poluglenisanu osobu. Došla sam sve pješke, 5 dana smo išli, 5 dana nismo imali gdje da se previjemo. Moje ruke se bile inficirale, bilo je možda hiljade crva na mojim rukama. I svih tih rana, svih tih opekotina, crve smo vadili žive. La vie ili trobel. Život jeste lijep i ja još uvijek želim živjeti punim životom. Glasna muzika koja se prolamala iz automobila srpskih vojnika oko ove kuće nije mogla nadglasati krike, vrisku i plač ljudi koji su se jedan po jedan pretvarali u žive buktinje. Ovdje sam na ovom mjestu izgubio kompletnu porodicu. Suprugu, kćerku od 5 godina, sinčića od 1,5 godine. Tu mi je bila i punica i svastika još jedna. Bila jedna rodica koja je imala bebu od 2-3 dana, znači koja nije imala ni ime.